hvala svima što ste došli, prije svega hvala gospodinu Panaotoviću, zbilja puno putujem, puno govorim, ali nekoga sa toliko entuzijazma već dugo nisam upoznao i stvarno lijepo da imate u sredini nekoga takvoga, da ima još uvijek entuzijasta. Ako me pitate što bi trebao biti nekakav put ka stabilnosti i miru, ja evo sam sada rekao nekoliko novinara jednu šizofrenu situaciju. Odnosi između Hrvata i Srba su sve bolji, odnosi između hrvatskih i srpskih političara su sve gori. Kad pogledate brojke koliko ljudi iz Hrvatske dolazi u Srbiju, koliko ljudi iz Srbije dolazi u Hrvatsku, kad pogledate kulturnu suradnju, obrazovnu, znanstvenu suradnju, kad pogledate dakle, čisto i samo nekakve, da tako kažemo, konfliktne situacije, evo uzet ću samo za primjer zadnju situaciju vezanu uz Jasenovac. Dakle, vi niste mogli po novinama vidjeti konflikte između hrvatskih i srpskih povjesničara, nego uglavnom između hrvatskih i srpskih političara o toj temi, zato što hrvatski i srpski znanstvenici, dakle, povjesničari koji se time bave, u principu nemaju problema sa kada se priđe dakle, činjenicama. Ono što ja koji dolazim u Srbiju vrlo često, volim ovdje doći, ja moram reći da na cijelom prostoru ovdje postoji čitav niz kvalitetnih ljudi, stručnih ljudi, poštenih ljudi koji granice, bez obzira što ih moramo uvažavati, ali koji granice ne vide niti kao fizičke, a posebno ne kao mentalne prepreke i što ta suradnja traje već godinama i mislim da stvarno se neka druga zanimanja mogu ugledati na nas u tom smislu. Kad govorimo o tim normalnim ljudima, ja nekako evo si utvaram da ja spadam u te ljude. Ovdje je evo kolegica spomenula jednu nagradu koju sam nedavno dobio, dakle od Srpskog narodnog vijeća i tada sam dodijeli nagrade gdje je bio i moj, mogu reći slobodno, prijatelj Porfirije Mitropolit, dakle s kojim se, koji je razvio jedan vrlo zanimljiv način i druženja u Zagrebu sa intelektualcima. Ali tom prilikom sam rekao jednu stvar. Znate, ja sam iz Siska inače, koji je bio grad u kojem je živjelo različitih nacija, različitih vjera. Ja se u Sisku nikada nisam družio sa Srbima. Ali se ja nikada nisam družio ni sa Hrvatima. Ja sam se uvijek nastojao družiti sa normalnim ljudima, sa poštenim ljudima, sa kvalitetnim ljudima. Ja u svom poslu ne gledam tko su ovi ili oni, ja gledam jesu li stručni, jesu li kvalitetni, jesu li sposobni. I mislim da takvih ljudi ima sve više koji na taj način gledaju. Kada je bio Porfirije, onda sam mu rekao, znate, ja sam ovih dana uzeo, ja se ne smatram pripadnikom niti jedne crkve, ali sam uzeo u ruke Sveto pismo i ono na ćirilici i ono na latinici i pokušao sam, radio sam, gledao sam, tražio sam, nisam u ni jednom prijevodu našao niti da se spominju niti Srbi, niti Hrvati. Spominju se isključivo ljudi, spominje se potreba da budu dobri ljudi, da bude dobar čovjek. I bojim se da su stvari vrlo jednostavne oko nas, ali smo ih nekako zakomplicirali. Prva i osnovna stvar kada govorimo o stabilnosti, miru je, ja bih krenuo od suosjećanja, od empatije. Bojim se da se ništa neće dogoditi ovdje, dok god postoje naše i vaše žrtve i naši i vaši zločinci. Dok god su naše žrtve uvijek veće od vaših žrtava, a naši zločinci uvijek imamo za njih opravdanje i oni su uvijek nešto manji zločinci od vaših zločinaca. Mislim da dok do toga ne dođemo, a vjerujte mi, često sam ovdje govorio i u Beogradu i sa udruženjima koja se bave, koja dakle brinu o prognanim Srbima, nije jednostavno, dakle nije slika crno-bijela i dakle tu trebamo stvarno svi dati puno više napora, trebamo uložiti puno više. Ja ovdje kao povjesničar netko može reći šta ja imam reći o tome kako će izgledati budućnost. Međutim, evo, već sam na početku krenuo s time da kad pogledate naše političare, bojim se da samo oni političari koji nemaju viziju budućnosti se stalno vraćaju u prošlost. I bojim se da mi, nažalost, već godinama, da ne kažem desetljećima, imamo političke elite koje, nažalost, nemaju odgovore niti vizije za budućnost, pa se uvijek vraćaju na siguran teren gdje uvijek postoje nekakve podjele, odnosno nešto na čemu mogu dobiti određene poene.
Zašto, evo i s time ću za ovaj, za sam početak završiti, pa vjerojatno će kasnije biti još i vremena da razložimo neke stvari. Zašto je važno, ovih dana se govori o suočavanju sa prošlošću, kod nas se govori o tome već dugo i ja sam jedan od onih koji se time intenzivno bavi. Znate, suočavanje s prošlošću nije predmet ili nije problem prošlosti. Suočavanje sa prošlošću je važna stvar za budućnost. Jer onaj tko negira Jasenovac, onaj tko negira Srebrenicu, onaj tko negira bilo kakve zločine počinjene od bilo koga, taj neće promijeniti tok povijesti. Taj povijest neće promijeniti. Ali ono zbog čega moramo biti svi skupa zabrinuti je što da li oni koji negiraju zločine ili oni koji slave zločince, jesu li oni spremni takve stvari ponoviti? Jesu li spremni možda dopustiti da se u njihovo ime ponovno takvi zločini dogode? Mislim da je to ono o čemu trebamo razmišljati i to je ono o čemu trebamo voditi brigu, dakle o bilo kakvom obliku isključivosti nacionalne, vjerske, rasne, bilo koje druge orijentacije, jer često te isključivosti krenu isključivo verbalno. Imali smo prilike u prošlosti vidjeti kako od verbalnih napada, od uvreda, to onda eskalira u genocid, u holokaust, u etnička čišćenja itd. itd. Zato mislim da suočavanje sa prošlošću je vrlo važno, jer svuda u svijetu postoje ljudi koji su spremni na zločine. Ne 41. Ne 914. 18. ili 91. 95. Ti ljudi su uvijek oko nas. Oni su u svim zemljama, u svim društvima i najrazvijenijima. Međutim, ono što se moramo truditi svi zajedno, da ti ljudi postanu ili ostanu na marginama, da ti ljudi budu u promilima, a ne da ti ljudi postanu mainstream, što bi se reklo. Bojim se da u tom smislu se bitno razlikujemo od nekih drugih društava, ali o tome ćemo već nešto i kasnije. Dakle, mislim da suočavanje s prošlošću, izgradnja mira, ne može biti proces kojeg će voditi samo političari, samo novinari, samo istraživači, istoričari, naučnici. Taj proces mora biti u svakome od nas. Mene su prije nekoliko mjeseci pitali oko toga da li je Srbija garant stabilnosti u regiji, da li je Hrvatska garant stabilnosti u regiji. Nikuda se nećemo pomaknuti dok mi mislimo da će jedna zemlja biti garant stabilnosti. Mi svi ovdje moramo biti garant stabilnosti, jer dok god postoji jedan garant nestabilnosti, ništa od toga. I dakle, svi moramo raditi na svim razinama, koliko god to zvučalo patetično, ali vjerujte mi, radim sa mladim ljudima svakodnevno, od kućnog odgoja, od škole, od politike, od medija, svi moramo imati odgovornost ne samo za počinjeno, nego i za izgovoreno. Tek kada shvatimo što možemo, a imamo, hvala Bogu, na čemu učiti, na iskustvima, tek tada ćemo se moći pokrenuti napred. Nemamo političku kulturu, nemamo tradiciju, ali moramo krenuti. Već smo i previše izgubili. Mi nemamo društvo dijaloga. Mi smo još uvijek društvo monologa. Mi ne znamo pričati s ljudima koji misle drugačije od nas, a kamoli preuzeti od onoga ko misli od nas drugačije ako stvarno govori nešto u pravu. Međutim, znate, s time ću završiti. Nije dijalog samo razgovor mene sa nekim drugim. Dijalog je da počnemo pričati sami sa sobom. Da sami sebi postavimo pitanje kad prije nego što ćemo nešto izgovoriti ili prije nego što ćemo nešto napraviti, je li to što radimo, je li to što ćemo izgovoriti zbilja nešto što će pomoći društvu u kojem živimo ili će napraviti još veći problem. Dakle, moramo raditi na društvu multiperspektivnosti, tolerancije, dijaloga, suživota u kojem onda nećemo pričati o manjinama u društvu. Jer ja neću nikada pristati da su Srbi u Hrvatskoj manjina. Kao što ne vjerujem da ni ovdje Hrvati žele biti manjina. Ti su ljudi građani svojih društava u kojima žive. I ja ne želim pristati nikad na to da je se netko kraj mene, ko živi sa mnom, ko radi sa mnom, da se osjeća manjinom. Hvala vam.